Poštovani gledatelji, dana 24. listopada 2023. godine bili smo svjedoci kako je predsjednik vlade Andrej Plenković na plenarnoj sjednici Hrvatskoga sabora na Markovom trgu, na trgu Svetog Marka, oholo digao u zrak šaku kao što su i komunisti tako pozdravljali kao Fidel Castro ili bilo koji drugi, pa i jugoslavenski komunisti. Znamo što u Svetom pismu piše baš o ljudima koji u zrak visoko dižu šake i zna se, da tako kažem, kako prolaze i kako će proći i kako završavaju takvi oholi ljudi. Ne? Tako će završiti i oholi Andrej Plenković, koji hrvatskim navijačima montira političke sudske proces, što vidimo, znate, po tome da on nastupa u ulozi glavnog tužitelja ili glavnog državnog odvjetnika po onoj narodnoj kadija te tuži i kadija ti sudi. Gledamo u središnjim dnevnicima Hrvatske radiotelevizije njegove nastupe, kako optužuje hrvatske navijače da pjevaju ustaške pjesme, već ih proglašava krivima, iako je svatko nevin dok mu se na sudu ne dokaže suprotno, tako bi trebalo biti u pravnoj državi, ali Hrvatska, nažalost, nije pravna država, ona kao država više i ne postoji, a pravna država nije nikada niti bila, jer Franjo Tuđman nikada nije stvorio uvjete da pravna država zaživi. Naprotiv, on ju je ugušio u Koljevci, znate, kada je pred Vojnim sudom Republike Hrvatske dao suditi oporbenom pravaškom vođi i osnivaču Hrvatskih obrambenih snaga HOS, Dobroslavu Paragi, predsjedniku Hrvatske stranke prava, a danas Hrvatske stranke prava 1861. jer je Franjo Tuđman dao oteti Hrvatsku stranku prava, što je veliko zločinačko ili kriminalno djelo koje je na snazi ostalo do danas. Ne? U Hrvatskoj pod vlašću komunista, dakle, ništa novo. Hrvatskom vladaju neokomunisti, od Franje Tuđmana do Andreja Plenkovića, o tome postoje povijesni dokazi. Hajka protiv hrvatskih navijača, kako protiv vatrenih, dakle navijača hrvatske nacionalne reprezentacije, tako i klubskih navijača Bad Blue Boysa, dakle onih dobrih plavih dečki, znate, to su dobri plavi dečki. Oni su bili prvi koji su se javili kao dragovoljci u obranu Hrvatske od velikosrpske agresije nakon početka srpske pobune, oružane pobune u Hrvatskoj od 17. kolovoza 1990. u Kninu. I uvijek su prvi kad treba pružiti solidarnost, kao za vrijeme potresa u Zagrebu, kada su pomogli u brzoj evakuaciji dječje bolnice u Petrovoj ulici u Zagrebu. Ne? Kada je trebalo iz bolnice, koja više nije bila sigurna, od rušenja evakuirati inkubatore s bebama, bolničke krevete i same, dakle, pacijentice iz navedene bolnice. No, očito ih je on izabrao kao ciljenu metu da bi preko njih zapravo kažnjavao hrvatski narod, optužujući ih da pjevaju ustaške pjesme, što je optužba za verbalni delikt. To su bile optužbe koje su postojale u totalitarnoj bivšoj Jugoslaviji, za vrijeme socijalizma. Tada je, na primjer, čak i poznati hrvatski pjevač Vice Vukov bio proglašen ustašom za vrijeme Hrvatskog proljeća i da on, eto, pjeva ustaške pjesme. I optužbe za pjevanje pjesama su bile standardne optužbe u Titovoj satrapiji, zvana Socijalistička Republika Hrvatska. I tisuće ljudi je optuženo i osuđeno pred jugoslavenskim komunističkim sudovima na montiranim političkim procesima.
i sada Andrej Plenković montira političke procese hrvatskim navijačima. On nastupa u središnjim dnevnicima kao glavni tužitelj. On tvrdi i optužuje da su ti ljudi krivi jer su pjevali ustašku pjesmu. Iako znate, ustaška pjesma, što je to? Je li to uopće postoje, razumijete? Dakle, Andrej Plenković od Hrvatske očito pravi ludnicu i kriminalizira navijače koji su potpuno nevini, jer oni sa pjevanjem bilo koje pjesme nisu nikakvo kriminalno djelo počinili, znate. Optuživanje navijača za pjevanje ustaške pjesme je kršenje slobode javne riječi, zajamčeno međunarodnim, znate, rezolucijama, pogotovo poveljom o ljudskim pravima UN-ih naroda i posebno naglašena zaštita sloboda javne riječi u odluci Komiteta za ljudska prava UN-ih naroda u Ženevi iz 2011. godine, kada je zajamčeno i sloboda znanstvenog djelovanja, posebno povjesničara, sloboda, dakle, i da negiraju holokaust, ako tako žele, bez da ih se smije kažnjavati kroz specijalne zakone koji su protivni međunarodnom pravu, a takav jedan zakon postoji, na primjer, u Njemačkoj, gdje se ljudima, nevinim ljudima, zbog verbalnog delikta sudi zbog takozvanog negiranja holokausta, koje oni ne mogu negirati ako vjeruju da se na taj način, dakle, taj masovni zločin i u tom volumenu nikada nije dogodio, na koncu konca nikada nisu niti pronađene bilo kakve instalacije za ubijanje logoraša s plinom u bilo kojem njemačkom nacionalsocijalističkom sabirnom radnom logoru. Ne. Zašto Andrej Plenković sada odjednom izvlači ustašku kartu? Zato što mu ona služi vješto kao dimna zavisa da zataška sve propuste svoje vlade, sve znači, grijehe propusta i sva kriminalna djela, dakle sve one, one velike skandale koje se tiču krađe hrvatskog narodnog gospodarstva i pljačke hrvatskog narodnog gospodarstva. Dakle, opljačkane su milijarde kuna i stotine milijuna i milijarde eura hrvatske imovine. I kao što vidimo, na primjer, kad je bila ona afera pljačke milijardu kuna ili 150 milijuna eura iz INE, onda na središnjem dnevniku nastupa netko iz USKOK-a, predstavnik USKOK-a, znači osoba po službenoj dužnosti zadužena za otkrivanje i progon organiziranog kriminala, a ne Andrej Plenković. Da pače, kad njega novinari pitaju u vezi neke afere, on kaže, on pere ruke, znate, kao Pilat, ono, ja s tim nemam ništa, izvolite, obratite se državnom odvjetništvu, ono je neovisno tijelo o vladi i oni su zaduženi za progon. Ne? A ovdje, kada se treba optuživati Hrvate za verbalni delikt, on nastupa u glavnoj ulozi kao tužitelj, znate. I po tome, to je krunski dokaz da on, montira političke sudske procese. U tu montažu političkih sudskih procesa uključen je cijeli niz ljudi od ministra unutarnjih poslova, preko ravnatelja policije, preko urednika središnjeg dnevnika i voditelja dnevnika ili voditeljica, znate, koje su u službi huškanja protiv hrvatskih građana i hrvatskih državljana, znate, protiv Hrvata zapravo, ne. A osim zataškavanja gospodarskog kriminala preko optuživanja Hrvata za ustaštvo, kojima on navijače u ovom slučaju konkretno želi uništiti, jer optužba za ustaštvo znači uništenje. To je na djelu od 8. svibnja 1945.
Kogod je optužen kao ustaša od Hrvata, makar bio ustaša ili ne, bio je tom optužbom uništen. Partizani su ga uništili, ubili, znate, jugoslavenski komunisti su takve nevine ljude, optužujući ih kao ustaše, uništili, ubili, u zatvor strpali na ko zna koliko godina, uništili im zdravlje i praktički ih ubili, uništili su im živote njihove, a da ne govorimo da su im karijere uništili, nikad ti ljudi više nisu mogli dobiti posao. Doduše, ja isto od 1999. godine ne mogu dobiti posao u Republici Hrvatskoj zbog političke optužnice da sam politički nepodoban, znate, HDZ i SDP su meni uništili moju profesorsku nastavničku karijeru da predajem učenicima u srednjim školama, bilo onim stručnim školama zanatskim ili u gimnazijama. Ja sam predavao povijest i njemački jezik u gimnazijama. Ne. Tako da su to sve dokazi, ovi primjeri su dokazi, pa i ovi najnoviji montiranje sudskih procesa je dokaz da Republika Hrvatska nije pravna država, nego da mi živimo u totalitarnom sustavu koji nikad nije prestao postojati. Franjo Tuđman je samo lakirao stvarnost. Mislili smo da smo izašli iz totalitarizma i da barem nastojimo graditi demokraciju i pravni poredak, međutim to nije istina. Mi totalitarni sustav nikad nismo napustili i mi živimo cijelo vrijeme u totalitarnom sustavu od 8. svibnja 1945. A NDH nije bila totalitarna država i Hrvati su u NDH bili sretni. Hrvatski narod je bio sretan u svoje vlastitoj nacionalnoj državi, nezavisnoj državi Hrvatskoj, dok hrvatski narod u Republici Hrvatskoj nije sretan. I to treba isto naglasiti. I što ovaj korumpirani premijer, ili reći ću za korupciju osnovano osumnjičeni predsjednik vlade Republike Hrvatske, Andrej Plenković, što još zataškava i laže i što on zataškava sa tim optužnicama za ustaštvo. On zataškava svoje laži. Naime, on i njegov ministar financija su izričito tvrdili da će sljedeće godine inflacija biti još manje nego što je sada, da će pasti negdje na 2-2,5% otprilike, ajmo reći do 3% maksimalno, da više neće iznositi 8% ili 10% ili više, znate. A to je jedna notorna laž. I ja ću vam sada to i dokazati da Andrej Plenković i njegov ministar financija lažu hrvatsku javnost. Naime, inflacija će se vratiti u još većem stilu, ona će biti još viša nego što je bila ove 2023. godine. I to ne tvrdim ja, znate, ja sam povjesničar, nisam ekonomista, ali se mogu informirati. I to sam i učinio. Dakle, bivši šef ili predsjednik Bundesbanke, to je središnja banka u Njemačkoj, u Frankfurtu na Maini, Axel Weber i nekadašnji glavni menedžer Bundesbanke, Jürgen Stark, ne? Oni tvrde da će se inflacija vratiti još žešće. A oni su ipak stručnjaci, za razliku od Andreja Plenkovića, koji nije ekonomist, nego pravnik po struci, a montira političke sudske procese, možete si misliti. Za ovog ministra financije ne znam što je po struci, ali, na primjer, i predsjednik Hrvatske narodne banke, ili guverner zapravo Hrvatske narodne banke, on bi trebao govoriti ovo što vam ja govorim, da će inflacija sljedeće godine biti još žešća. Tako da vas i on laže, i sve nas, ne? Na osnovi čega oni tvrde, i, na primjer, i ta šefica Evropske centralne banke, da će suzbiti inflaciju? Pa na osnovi toga što oni u Europskoj središnjoj banci ili toj Europskoj centralnoj banci koriste modele koji u praksi, znate, ne funkcioniraju. To su nekakvi
nekakve projekcije, znate, modeli projekcije, kako bi bilo, kad bi bilo, ali oni to rade na jedan pogrešan način, znate. Na koncu, kad ne bismo ništa znali o ekonomiji, čujte, možemo se informirati, ne, i vrlo brzo saznati da euro, da se euro ne temelji na zalihama zlata, nego da se tiska bez ikakvog pokrića. Znamo od Nobelovca Misera, on je bio austrijski židov koji je početkom 20. stoljeća, nakon Prvog svjetskog rata, vrlo jasno rekao da novčarski sustav koji se temelji na, na kreditima i lihvarskim kamatama nužno propada. On može brzo propasti ili može trajati nešto dulje ako mu eto, vlasnici privatne središnje banke koja tiska novac dozvoljavaju da traje nešto dulje, ali će onda krah biti još veći. Dakle, to je prije više od 100 godina utvrdio ekonomist i Nobelovac, znate. Odnosno, ispričavam se, nije on dobio Nobelovu nagradu, nego njegov učenik, student, koji je znači, naslijedio njegovu znanstvenu teoriju o, o novčarskom sustavu, znate, o tome kako novčarski sustav funkcionira, kako može funkcionirati na nekoliko načina. Ne? A pravi način funkcioniranja novčarskog sustava je kada središnja banka nije pod utjecajem privatnih financijskih centara moći, nego kada se nalazi pod nadzorom narodne vlade, koja znači, nadzire tiskanje papirnatog novca i kovanje kovanica, i koja taj novac šalje u državni proračun, iz kojega se onda beskamatno financiraju projekti u narodnom gospodarstvu za zapošljavanje, otvaranje novih radnih mjesta, za proizvodnju i za pokrivanje svih troškova države, ne, u službi naroda. Ne. To je jedan način. A drugi način je kada se središnja banka nalazi pod kontrolom svjetskih financijskih centara moći u City of London i Washington DC i gradu New Yorku, na općini Manhattan, ono što zovemo kolektivni Wall Street, gdje imamo privatnu središnju banku, sustav federalnih rezerva i englesku banku. I još imamo u Baselu, u Švicarskoj, Međunarodnu banku za izmjeničnu razmjenu. Ona je čak i najjača i ključna banka od svih tih banaka koje sam naveo. Ona je jača i od svih kineskih banaka koje spadaju već u međuvremenu među prvih 10 banaka na svijetu. Tako da te privatne banke, one kontroliraju tiskanje novca. Znate, međunarodni bankari kao privatne osobe kontroliraju tiskanje novca za čitave nacije. To je toliko suludo i zločinački da to nije normalno. Ne? I tome su se suprotstavljali američki predsjednik Andrew Jackson, zatim predsjednik Abraham Lincoln, koji je o tome upozorio, i Adolf Hitler, i predsjednik Kennedy. Ne? I zato su bili atentati na predsjednika Lincolna i na predsjednika Kennedy-a i namješteni svjetski rat Hitlerovoj Njemačkoj. Ne? To je bio razlog i ništa drugo. To vam kao povjesničar mogu jamčiti i jamčim. I gledajte, ona prva varijanta kada je središnja banka pod kontrolom narodne vlade, ona može valutu, dakle nacionalnu valutu, temeljiti na zalihama zlata, zlatnih poluga, ili pak na izvozu gospodarstva. U Hitlerovoj Njemačkoj, kako su Njemačko opljačkali, tako u Reichsbanci više nije bilo zlatnih poluga, njih su Francuzi i Englezi ukrali Njemcima, u doslovnom smislu, i onda je Hitler temeljio Reichsmarku na proizvodnji njemačkog radnika i seljaka i na izvozu, znate. I to funkcionira besprijekorno na bilateralnoj suradnji, u bilateralnoj suradnji dviju zemalja, znači
u konkretnom slučaju između Hitlerove Njemačke i, na primjer, Argentine, Brazila, Meksika, ne znam, Sovjetskog saveza ili koga god hoćete, Italije, Japana i tako dalje. Ne. I sve zemlje sile osovine su imali taj domaći nacionalni novčarski sustav i zbog toga su one bile u doslovnom smislu te riječi nezavisne jer su imale uvedeni monetarni suverenitet. Dakle, ključni pojam i stvar je monetarni suverenitet, ne, koji Republika Hrvatska nema. Nijedna zemlja u EU nema monetarni suverenitet, čak niti one zemlje koje još nisu uvele euro. Dakle, Republika Hrvatska kad je imala kunu, nije imala monetarni suverenitet, valuta se samo još zvala kuna, a Hrvatska narodna banka je bila pod kontrolom svjetskih financijskih centara moći od 1994. godine, što je predsjednik Tuđman dopustio. Dakle, on je izravni krivac što Hrvatska i hrvatski narod nije suveren, znate. A glasi kao veliki otac domovine koji je zemlju oslobodio od srpskog jarma, od velikosrpske okupacije, bla, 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 bla. A gdje nam je suverenitet, znate? Gdje nam je suverenitet? I sad gledajte još jedan zanimljiv podatak, pa ću ovaj video privesti kraju. 2004. godine je 1 kg zlata na svjetskom tržištu, međunarodnom, stajao 10.700 eura. Danas, 2023. godine, 1 kg zlata ili jedna zlatna poluga težine 1000 grama stoji 60.000 eura. Iz toga možete izračunati kolika je bila inflacija u zadnjih 20 godina. Dakle, euro stalno propada i ta valuta će u najskorije vrijeme propasti. A globalisti, ti svjetski zločinci, ta svjetska mafija, ona planira uvesti digitalni euro ili digitalnu valutu CBDC. Ne? Currency Banking Digital. Ne? To je ta kratica za digitalnu valutu CBDC. Ne? I namjeravaju ukinuti gotovinu. A to je onda kraj slobode bilo kojeg naroda na ovom svijetu, znate. A posebno naroda u EU i zemalja članica, znate. Onda više nema govora o slobodi, u doslovnom smislu. Onda dolazi čipiranje ljudi, znate, i to je kraj. Dakle, onda nakon toga nastupa Božja pravda, jer Božja pravda će nastupiti onog trenutka kada je čovječanstvo nemoćno da išta više učini protiv svjetskih zločinaca koji su nadahnuti đavolom i duhom njegovog sina Antikrista kojeg on priprema da se ovdje fizički pojavi na zemlji. Ne? O tom potom. A sudnji dan kad će biti, to zna samo nebeski otac. I gledajte, kupovna moć zlata traje točno 6000 godina. I što nam to govori? To nam govori da je zemlja stara točno 6000 godina i da je Bog stvorio čovjeka točno prije 6000 godina. Jer kupovna moć zlata traje 6000 godina. Znači od prvoga trenutka, znate, kada su se stvorili oni prvi gradovi, države i tako dalje, kupovna moć zlata traje 6000 godina. A Bog je stvorio zemlju točno prije 6000 godina, što se može izračunati i na osnovi geofizike i geologije, znači, pardon, ne geofizike, nego geologije, izračunom, znači, starosti, stjenja, kamenja, tla, odnosno manje više onda stjenja i kamenja i tih fosila, znate. Iako se to računa na ispravan način, a ne na krivi, pa onda dobijemo starost od, ne znam, 50.000 godina ili milijuna godina, ili toliko da se potvrdi ona laž iz židovskog Talmuda da je zemlja navodno stara 4,5 milijarde godina, a svemir da je stara 13,7 milijarda godina. To su sve ludosti. Kao i
teorija evolucije da je čovjek nastao od majmuna, to je uvreda Boga, jer je Bog stvorio čovjeka. Bog je stvorio i majmuna, da se razumijemo, ali čovjek nije nastao od majmuna, nego Bog je stvorio čovjeka na svoje lice i naličje, znate. To piše u Svetom pismu, ne? Tako da je kupovna moć zlata nam otkriva koliko je zemlja stara. Ako ne vjerujemo u Bibliju ili nismo čuli nikada da je zemlja stara 6000 godina, sad znamo, s obzirom da je kupovna moć zlata, da ona traje 6000 godina. Poštovani gledatelji, hvala vam na praćenju i gledanju. Stisnite like, podržite ovaj kanal, dijelite istinu, širite ovaj video, da ga čuju i drugi ljudi. I vidimo se u sljedećem videu. Želim vam Božji blagoslov. Doviđenja.